Libos posla je danas odlučio napraviti reportažu kako bi popratio prosvjed ispred Ministarstva kulture koje je organizirala organizacija Protiv rezova. To je jedna skupina različitih udruga iz kulture koja se bori protiv, evo nama ne baš ovako bliskih, ideoloških zahtjeva za smanjenjem rezova, to jest javnih izdavanja u kulturi. Naravno, mi se ne slažemo, to su naši ideološki oponenti, ne bih rekao protivnici, ali odlučili smo svejedno vidjeti njihovo mišljenje, te tako svakome dati priliku za ono što se i zalažemo, za slobodu govora, za platformiranje i za nastup, da može svako braniti svoje mišljenje i svako biti prikazan u svjetlu kakvom se sam želi prikazati. U jednom trenutku su prosvjednici, podsjećajući na protest Martina Lutera, postavili svoje zahtjeve na vrata ministarstva. Prosvjed je održalo negdje oko 100 ljudi po našoj osobnoj procjeni, možete sami vidjeti na videu. Prosvjed je prošao potpuno mirno, prosvjednici su bili vrlo ovako kulturni. Sve u svemu uspjeli smo dobiti čak i izjavu, te samim time možete čuti i njegovo mišljenje, njihov stav. Nemojte nas zamjeriti, ovo je naša prva reportaža. Puno toga još moramo naučiti, moramo se ufurati u to, ali evo, nadam se da je ovo lijep početak jednog budućeg medija koji će vam donositi jedan liberalni pogled na hrvatski život i hrvatsku kulturu. Libos posla, nezavisni podcast. Pa nas je zanimalo vaše viđenje ovoga, šta ste došli prosvjedovati tu, o čemu se točno radi. Već smo neke stvari i vidli, ali koji su vaši zahtjevi? Ja Bojan Krištofić, sudjelujem u inicijativi i mi smo poput mnogih malih lokalnih nevladinih udruga u civilnom sektoru područja kultura, revoltirani prije svega netransparentnošću natječaja za javne potrebe u kulturi Republike Hrvatske koje provodi ministarstvo, prvenstveno zbog toga što ne postoji dvosmjerna komunikacija između prijavitelja programa i ministarstva, osim žalbe na rezultate kao, po našem mišljenju, nedovoljnog pravnog instrumenta za bilo kakav snažni utjecaj na cijelu tu situaciju. Ne? Da, ako sve u Hrvatskoj, znači netransparentno, dosta mutno, kako znači će se gdje god država ima prste uvijek nešto. Drugo, sama raspodjela financijskih sredstava budžeta za kulturu Republike Hrvatske u principu nesustavna i po našem mišljenju neadekvatna s obzirom na individualne potrebe pravnih osoba, organizacije i drugih koje se prijavljuju, a mnogo puta u medijima spomenjano sveukupno povećanje budžeta. Tu u principu osjetili samo EPK 2020. kao projekt Europske predstavnice kulture u Rijeci i natječaj Europskog socijalnog fonda na kojem male udruge u kulturi i nešto veće konkuriraju sa županijskim jedinicama lokalne samouprave u jednom zapravo neravnopravno postavljeno natječaju. Znači ovaj veliki event je pojeo sve ove ostale male, ako sam dobro shvatio. U principu da. I vi se znači zalažete za pravedniju raspodjelu? Da, prije svega. Iako, velim, čisto zbog imena, dosta je rezova, ljudi dobiju dojam da je više. Da, zato što rezovi se događaju upravo na tim mikrorazinama koje su medijima i među nestručnom publikom javnosti vrlo slabo vidljive, upravo zato što ih najviše osjećaju radnici u kulturi ponaosob. I upravo zbog toga prijeko potrebno da se ujedine oko zajedničnog cilja, baš zato da ono rezova ne bi bilo ni na kakvoj razini, jer bi onako sveukupno dodatno povećanje budžeta na korist sviju bilo prvo što je poželjno. Dobro, a spominjalo se i neovisno novinarstvo. Da, upravo zbog toga što... Evo, to nam je drago, zato što smo prilično neovisni. Totalno ne ovisimo nikom, znači samo je naša vizija i naše mišljenje. Prosvjed, inicijativa Dosta je rezova i cijelu našu akciju, znači nas svih neprofitnih udruga okupljenih u inicijativi,
je podržalo Hrvatsko novinarsko društvo kao krovna novinarska organizacija u Hrvatskoj, upravo do toga što s jedne strane novinari se više i više prolaze teške dane s obzirom na služen prostor za autorsko izražavanje, konstantnu ekonomsku pa i političku cenzuru, gušanje medijske sloboda, nauštvo reklamnog prostora, zahtjeva kapitala i tako dalje. Vezano za, možda da se svanete na ovaj zakon koji ministrica predlaže za kojim bi se praktički dozvolilo ministarstvu da vrši cenzuru nad govorom na internetu. Pa to ne bih osobno komentirao jer ne znam dobro o tome. Ja kao osoba, ok, nije bitno. Ne znam sve detalje. Da, ali slažemo se, tu je. Ništa, hvala puno na intervju. Hvala tebi. Živjeti, sretno.